Nogometaši Zagrebačkog Dinama pobijedili su PAOK u prvom susretu osmine finala konferencijske lige. Junak utakmice na stadionu Maksimir bio je dvostruki strijelac Bruno Petković. Revanš se igra u Solunu 14. marta. Naš Tomislav Cvitković je pratio veliku pobjedu hrvatskog prvaka. Tomo, Dinamo je uspio slaviti i srušiti neugodnu tradiciju protiv grčkih klubova, o kojoj si govorio i prije utakmice. Bruno Petković je kapitenski s dva gola donio veliki trijumf modrima. Kako je to izgledalo na Maksimirskom travnjaku? Dinamo je izgledao zaista ozbiljno na nivou momčadi koja zaista može računati sada na plasman među osam najboljih u četvrtfinale. Ima tu prilično ugodnu, lijepu prednost u oči uzvrata za tjedan dana u Solunu gdje ih čeka 28.000 gledatelja. Ovdje sjever je gorio kada je Petković došao do diobe prvog mjesta na ljestvici strijelaca konferencijske lige ove sezone. Pogodio u 37. zahvaljujući doduše velikoj greški beka novopridošlog Španjolca koji se očito nije sinkronizirao još sa PAOK-ovom postavom. Castro Otto proigrao je Petkovića koji iz druge, nakon što je Kotarski obranio njegov prvi udarac, fantastično pogađa kao ono u igrici, video igrici. A potom još jedna akcija savršena sredinom drugoga dijela u 71. kada je Baturina proigrao, činilo se možda Špikić, ali lopta je prošla iza tog krilnog napadača i Petković je opet reagirao onako kako reagiraju najprvoklasniji centarfori na svijetu. Donio Dinamu kapitalnu prednost. Dinamo je igrao čvrsto, dopustio tek jedan, i to u sudačkoj nadoknadi, udarac u okvir vlastitih vrata gostima iz Soluna, a uputio ih je sve skupa 13, bio opasniji, konkretniji, ozbiljniji, izgledao je kao klub koji ima pravo računati na vizu za nastavak natjecanja i ponavljanje svog najvećeg europskog uspjeha u modernijoj povijesti otkad se igraju grupne faze UEFA-inih natjecanja. Hvala Tomislave, veliku pobjedu Dinama u Maksimiru protiv PAOK-a pratio je naš Tomislav Cvitković.